Sjećate li se kultnog dječijeg Hora Palčić? E pa imamo jednu lijepu informaciju i vijeste za vas. Oni su ponovno aktivni i predstavljaju jedan od najboljih bosansko-hercegovačkih dječjih horova. Više o ovom horu i o narednim aktivnostima reći će nam Lana Marinović, inače voditeljica Hora Palčić i njena desna ruka, Anela Muzurović. Dobro jutro vam želim, djevojke, i dobro nam došle. Dobro jutro. Evo, bolje vas našle. Nakon toliko godina Palčići su ponovo aktivni. Da, pa ne postoji li ljepša priča u ovom periodu kad nam je svakim danom potrebna neka lijepa vijest. Znači, preko 100 djece Sarajeva se već okupilo, počeli smo s radom, svaki tjedan vježbamo, pjevamo, plešemo i nekakve prekrasne aktivnosti su ispred nas. Evo, odmah da kažem, 30.12. je veliki koncert u Skenderiji koji nas očekuje i to je jedna onako prekrasna novogodišnja, da kažem, vijest koja nas čeka, jedan koncert koji ćemo podariti svoj sarajevskoj djeci. Ono što je važno istaći jeste da ste vi i sadašnje, ali i bivše članice dječjeg Hora Palčići. Vi ste nekada prije rata već postale dio ovog hora. Možete li uporediti tadašnju situaciju i evo današnju, koliko se djeci nudi kvalitetna muzika i koliko djeca pjevaju kvalitetnu muziku? Pa znate šta, mi smo u toku rata, nama je to bila jedina radost biti član dječjeg Hora Palčić. Danas je to ovoj djeci, vjerujte, izuzetna radost i s takvom radošću i željom i ljubavlju dolaze na probe i učestvuju u svim projektima koji smo za ovaj veoma kratki vremenski period, svega 2 mjeseca je aktivnog rada iza nas, ali dosta smo uradili. Znači, dosta smo, imali smo čak i jedan nastup je iza nas. Tako da ova današnja djeca, vjerujte, sa istom onom ljubavlju kako smo mi radili, pjesmom, željom prema pjesmi, prema plesu, prihvataju sve ovo kao što smo i mi u onom davnom periodu od prije 20-25 godina. Koji je vaš krajnji cilj? Na koji način želite nekako reorganizovati dječji Hor Palčić? Pa prvo smatram da ono što je nedostajalo Sarajevu je upravo tako jedan, kako ste rekli, kultni hor. Jedan hor po kojem će biti poznato Sarajevo. Hor po kojem će biti poznata cijela Bosna i Hercegovina. I to nam i je jedan cilj. Da napravimo da taj Hor Palčići postane poznat i izvan granica Bosne i Hercegovine. Mi već za iduću godinu planiramo gostovanje u Zagrebu. I nakon toga je planirano gostovanje u Beču. Naime, mi već tijekom rata smo dobili poziv od gradonačelnika Beča da dođemo tamo i napravimo, damo koncert Palčića. A kako nismo u ratnom Sarajevu to uspjeli napraviti, to jest otići u Beč, evo sad još uvijek kako postoji taj poziv, planiramo do Beča pa da upravo i Beču pokažemo i cijelom svijetu na kraju krajeva tko su Palčići i kako izgleda taj jedan, kako izgledaju sarajevska djeca i ples i pjevanje. Evo, već ste rekli da ste do sada okupili oko 100 mališana koji su članovi dječjeg Hora Palčići. Da li je taj broj ograničen i da li i dalje mogu neka druga djeca, nova djeca da se priključe vama i vašem timu? Pa naravno, da. Mi još uvijek primamo članove. Moram reći, što više djece, to je jedan bolji i kvalitetniji izbor upravo u ovoj cijeloj priči da se možemo u što boljem svjetlu predstaviti. Da, nas je tokom ratnog perioda bilo od 150 do 200 djece, aktivno djece koja su učestvovala u našem horu. Danas mi imamo malo više od 100 djece upisani, ali onako, da kažemo, 90 do 100 aktivnih članova koji redu dolaze na probe i učestvuju u ovim dosadašnjim aktivnostima koje smo bili. Mi i dalje primamo. Znači, sva talentovana djeca grada Sarajeva koja voli pjesmu, ples, drugarstvo. Znači, znate koje su to neraskidive veze prijateljske između. Evo, Lana i ja smo od prije 25 godina i danas tu sjedimo. Zaista jedna lijepa priča, tako da sva djeca grada Sarajeva koja se pronalaze u svemu ovom uvijek dobro došla u naš hor i mi utorkom i četvrtkom u 18 časova imamo probe u radio televiziji Bosne i Hercegovine i mogu doći naravno da ispune svoju upisnicu u dječji Hor Palčić. Ono što mene interesuje jeste da li postoji neka starosna granica? Da li je to do nekih 12-13 godina ili pak do 15?
Starosna granica, pa to je djeca uzrasta od 4 godine do 13-14 godina. To je onako jedan taj period kad djeca su baš u tom nekom želji za plesom, radosti, pjevanjem, tako da kasnije ovi školarci se zanimaju za neke druge stvari, tako da mi se bavimo većinom ovom vrtićkom djecom i školskom djecom. U biti svako dijete najbolje zna do kojeg perioda ono želi pjevati, plesati, da kažem, prije nego uđu u pubertet i počnu ih interesirati neke druge stvari. Ne? Da li vršite neku određenu selekciju mališana ili su svi dobrodošli? Svi su dobrodošli, naime, sluh je nešto što se razvija. Naravno da mi na probama vršimo selekcije i da su nam izuzetno važna ta nadarena djeca koja dobro pjevaju, ali ono što je interesantno, ima jako nadarene djece za ples, pa znači djecu neko izdvojimo u plesnom smislu, ima nadarene djece za voditeljski posao, ne? Tako da naše programe najčešće vode djeca. Znači, svako dijete se pronađe na negdje gdje se može istaknuti, ako to, na primjer, nije baš da je nadaren za pjevanje. Da. Kažite mi, koji su nekako obaveze mališana iz dječjeg hora Palčići? Pa njihova osnovna obaveza je da uživaju u tome što rade. I da aktivno rade. Dolaze. Da, jeste. Znate šta, bez aktivnog učešća u probama nema nekog kvalitetnog rada. Djeca moraju, jer mi jako imamo širok repertoar. Naše pjesme su, svaka pjesma je propraćena koreografijom. To inače nije klasično horsko pjevanje, da djeca samo stoje u redovima i pjevaju. Svaka pjesma je popraćena koreografijom. Naša glavna voditeljica je koreograf naših pjesama. Tako da djeca da bi aktivno učestvovala u svemu tome moraju aktivno da dolaze na probe, jer jako puno za sat i po vremena pređemo programa i zaista... Tako da ne bi bilo poželjno da izostavite neki dio. Da. Evo za sami kraj našeg razgovora kažite nam na kakvu podršku ste naišli prilikom reorganizacije ove ideje i reorganizacije dječjeg hora Palčići. Pa moram vam reći da smo svugdje primljeni s osmijehom, sa srećom i s veseljem, jer svi se sjećaju ratnih Palčića, svi se sjećaju tog dječjeg otpora tijekom rata koji je bio daleko poznat. Ja uvijek kažem da mislim da to nigdje na svijetu nije postojalo da djeca pjesmom brane svoju domovinu. I upravo zbog toga, mislim, nostalgično se svi sjećaju Palčića i evo, zbilja smo sretni da nas cijelo Sarajevo tako sa osmijehom prihvaća i da su sva vrata otvorena. To je divno, jer to je ono što je potrebno za djecu. Da, Juračio je bio jako dugačak spisak prijatelja dječjeg hora Palčići. Nama je drago da je evo nakon 25 godina taj spisak isto možemo reći da je jako, zaista naišli smo na veliku podršku, kako i medija, tako i prijatelja Palčića koji su bili u ratu i ostali su i dan danas. Djevojke, hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu. Drago mi da smo se evo ovo jutro na ovaj način podsjetili i prisjetili nekadašnjih, ali i sadašnjih Palčića. Mi ćemo svakako pratiti vaš rad. Vjerujem da ćemo se češće družiti ovdje u našem studiju. Biće nam drago. Hvala vam najljepše. Hvala vam i još jednom.